i čeka nas turnir u Antaliji, susreti prve grupe i mislim da je ovo dobra prilika da uoči odlaska naše reprezentacije čujemo najnovije detalje vezane i u sastav reprezentacije i uz očekivanja. Kao što znate, dakle, imamo paralelnu konferenciju ovdje u uredu Hrvatskog teniskog saveza, ali preko Zooma sa našim igračicama koje su dostupne na taj način. Pozdravljamo. Nažalost, zbog zdravstvenih problema nije nam se mogla priključiti Dario Jurak, ali uvijek imam potrebu pomlađivati reprezentaciju, kao što je to bilo i Verlena i Done, i Ane, i Petre i svih. Tako da i ove godine nam se u reprezentaciji pridružuju mlade igračice. Naravno, tu je Petra Martić, Ana Konjuh, Dona Vekić i naša nova mlada Nada hrvatskog tenisa, Petra Marčinko, kao što smo rekli, koja je danas u osmini finala. Tu je Tara Wurth i Antonija Ružić, koje zajedno s nama putuju u Antaliju. Ove godine format je malo drukčiji, može se reći dosta zahtjevniji. Igraju se dvije skupine, jedna sa 6 reprezentacija, jedna sa 5. Sigurno da sa našim imenima smo jedni od favorita, ali kao što znamo u sportu treba stvarno najozbiljnije se pristupiti svakom susretu i probati, kao što smo i rekli, zaslužujemo sigurno i sa curama i za reprezentaciju ove godine stvarno ući u tu jednu skupinu više i igrati za svjetsku skupinu.